Prema podacima AGB Nielsen istraživanja medija za mjesec ožujak 2016. godine, Mreža TV je najgledanija regionalna televizija u Hrvatskoj, a mjesečni nam je doseg nešto veći od 834 tisuće gledatelja diljem Lijepe naše, i to u prime time terminu od 18 do 23 sata. Na populaciji osoba starijih od 4 godine, koji u kućanstvu imaju barem jedan ispravan TV prijemnik. I u usporedbi s drugim zagrebačkim regionalnim televizijama, Mreža TV je daleko najgledaniji TV kanal s dnevnim dosegom većim od 137 tisuća gledatelja. Naše najgledanije emisije su sve redom vlastite produkcije, a to su Stav, Mreža danas, Glavom kroz ekran, Necenzurirano, Bitno, Vježbanje demokracije, Na vrućem stolcu i Elipsa. Ovim se Mreža TV čvrsto pozicionirala kao jasna i gledana alternativa na hrvatskom televizijskom nebu, čije dvije članice, Televizija Dalmacija i Nezavisna televizija, ove godine slave 15, odnosno 20 godina postojanja. Na aktualnom satu 38. sjednice Gradske skupštine, gradonačelnik Milan Bandić najavio kapitalne projekte od iznimnog značaja za grad Zagreb, ali i Hrvatsku, o čijoj će realizaciji uskoro razgovarati s čelnicima nove vlade. Zagreb na Savi Bandić je izdvojio kao najvažniji projekt. Analisti su potom izgradnja kongresnog centra te centar Uriho. Skupštinska oporba zamjerila je Bandiću neispunjavanje predizbornih obećanja poput izgradnje obrtničkog doma, nove sljemenske žičare, revitalizaciju zagrebačkog velesajma te rekonstrukciju kružnog toka u Remetincu. Prošle su 3 godine od izbora, ulazimo uskoro i u izbornu godinu za lokalne izbore. Mene sada zanima da li ćete vi opet prekopirati ovaj isti program, pošto većina toga nije ostvareno. I kada će se u Zagrebu početi nešto konkretno graditi, jer ono što ja vidim da se gradi je to samo da se krpaju rupe i grade fontane. Pa da li ima išta u ovom gradu dobro da je napravljeno, majko Isusova? Svi ovi projekti koje ste nabrojali ili su realizirani, ili se realiziraju, ili će biti realizirani. I to 80% toga u mandatu 13. 17. Zadarska strukovna škola Vice Vlatkovića jedna je od najuspješnijih i najpoznatijih strukovnih škola u Hrvatskoj. Njihov cilj je svakodnevno unapređenje rada škole, odnosno postići suvremenu školu koja će opremom i nastavnim metodama pratiti tehnološke i pedagoške tijekove. Jedan od njihovih ključnih projekata svakako je projekt e-mobil. Ideja naša bila, jer vi znate smo već prije nekoliko godina krenuli sa električnim vozilima i općenito sa obnovljivim izvorima energije, i onda smo shvatili da moramo napraviti taj jedan iskorak, dakle da praktički ne samo da mi se bavimo tim, nego da dakle uključimo tu i druge škole, odnosno da moderniziramo realno postojeće kurikulume Republici Hrvatskoj. Tako je došlo do ideje, napisali smo dakle projekat, javili se, projekat je prošao. Projekt e-mobil započeo je u svibnju 2012. te je kontinuirano trajao 12 mjeseci, a njegova vrijednost procjenjuje se na 2,3 milijuna kuna. Niske jutarnje temperature koje su dosezale i do 7 stupnjeva ispod nule u kombinaciji s mrazom prouzročile su velike štete u vinogradima i voćnjacima diljem Bjelovarsko-Bilogorske županije. Najveća se zbraja u Daruvaru, gdje je u samo 2 dana procijenjeno oko 3 milijuna kuna štete na vinogradima. Sad se radi, procjena štete se radi na orasima i na drugim voćkama kojima je. Orasi su navodno 100% poništeni i najvjerojatnije da ove godine šljive uopće neće roditi na našem području. Mi očekujemo da će župan Damir Bajs ponedjeljak ili utorak proglasiti elementarnu nepogodu, kad utvrdimo točno stanje stvari koje se nalazi ovdje. Moći će se prijaviti šteta nastala zbog vremenskih uvjeta, no rijetko će kome to zaista i pomoći. Višegodišnji trud nestao je preko noći, a oporavak će mnogima trajati i godinama. Dani hrvatske male brodogradnje 8. puta su okupili domaće proizvođače plovila i renomirane brendove nautičke i ribolovne opreme. Sajam je otvoren do 1. svibnja. Očekujemo 8 premijera novih plovila, sve naravno dostupne u cjenovnim kategorijama hrvatskom kupcu i svima onima koji su zainteresirani za bilo kakav oblik turističke eksploatacije tih plovila kroz rentu ili na neke druge načine. I pregršt jurilica, nekakvih čudnih morskih kajaka, svega onoga što zapravo u segmentu vanjske turističke opreme može proširiti ponudu i vlasnika apartmana i turističke agencije.
Važnost ovoga sajma od prvoga dana prepoznala je i Splitsko-dalmatinska županija, koja kroz različite programe podupire malu brodogradnju i turizam naslonjen na nju. Ova manifestacija uspješno potiče razmjenu iskustava, suradnju među proizvođačima te dijalog s državnim i financijskim institucijama. I ove godine na Međunarodni praznik rada 1. svibnja prosvjedovat će se na Marjanu pod sloganom Ljudi ispred profita u organizaciji Saveza samostalnih sindikata Hrvatske. Povod su najavljene reforme vlade koje nemaju za cilj pokretanje gospodarstva, već idu na korist onih koji na račun svih radnika ostvaruju profit, a građane guraju u daljnje osiromašenje, poručuju i Saveza samostalnih sindikata Hrvatske. Mislim da bi svakodnevno trebali upozoravati vladu da sindikat, odnosno radnici, neće prihvatiti da profit bude primaran, već da treba voditi računa o ljudima. Ljudi moraju pokazati, dakle radnici moraju pokazati solidarnost, neka dođu, ne moraju puno ostati. Ipak ni ove godine neće izostati zabavni dio proslave na Marjanu. Uz red pjesme, red govora, tradicionalno organizirana je i podjela ukupno 1700 porcija fažola. Neistražene šume i dalne rute za off-road upravo su ono što Topusko nudi suvremenim avanturistima. Sve brojnijim sudionicima sada već 16. utrke Croatia Trofija, koji se već 9. godinu zaredom održava u Topuskom. I mislim da je to za ovaj kraj puno. 55 učesnika iz 16 zemalja. Mislim da je to jako dobro za ovo mjesto. Organizacija ovakve utrke za lječilište Top Terme Topusko i Sisačko-moslavačku županiju ima veliki značaj, ističe Sisačko-moslavački župan. Moglo je to biti negdje drugdje, moglo biti u nekoj drugoj županiji, ali ako već 9 godina za redom dolaze ovdje, znači da su uvjeti za održavanje ovakve utrke vrlo povoljni. Župan se nada kako će Topusko iduće godine po 10. put ugostiti jedno od najpoznatijih svjetskih off-road natjecanja. Splitski dom Maestral skrbi o 100 djece bez odgovarajuće roditeljske skrbi s područja triju dalmatinskih županija. Dom je dobio na korištenje 5 stanova za starije štićenike, no za one mlađe nasušno je potrebno obnoviti 3. kat središnje zgrade u Splitu. Građani više ili manje u javnosti poznati Splićani u ovu akciju su se uključili tako što su na prepravak splitskim dizajnerima donijeli neki stari komad svoje odjeće, te taj prepravak platili 300 kuna. Ujedno će se novac namaknuti prodajem ulaznica na humanitarnu modnu reviju. Zahvaljujem zaista od srca ne samo dizajnerima, već svima koji su se okupili na ovoj reviji, a to su vizažisti, frizeri, manikeni, ljudi u backstage-u, znači svi oni koji će humanitarno pomoći ovoj divnoj reviji. Dom Maestral namjerava 300 metara četvornih 3. kata zgrade preurediti u stan kako bi svojim štićenicima osigurao ozračje najsličnije obiteljskom. Sutra će na kopnu biti pretežno oblačno, ujutro mjestimice s maglom i povremenom kišom. Na sjevernom Jadranu promjenjivo i s kišom, uglavnom u prvom dijelu dana. Na južnom Jadranu bit će pljuskova s grmljavinom, a prema kraju dana djelomično razvedravanje. Vjetar će na kopnu biti uglavnom slab, sjeverni i sjeveroistočni. Na Jadranu umjerena i jaka bura i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu bit će između 2 i 7 stupnjeva Celzijevih, na Jadranu od 8 do 14 stupnjeva Celzijevih. Najviša dnevna temperatura na kopnu bit će između 10 i 15 stupnjeva Celzijevih, a na Jadranu će se kretati između 15 i 19 stupnjeva Celzijevih.